Malá občina, velik projekt. Ukupna vrijednost oko 35 milijuna kuna. Do sad je kroz tri ugovora realiziran dobar dio aktivnosti. Ovo je u biti četvrti ugovor koji je potpisan negdje koncem 2013. početkom 2014. godine. U tom periodu, u proljeće 2014. godine, odrađeno je nekih 500 tisuća kuna. Radovi su bili obustavljeni iz razloga što nisu bila osigurana sredstva i ovo je nastavak tih radova. Ukupna investicija iz ovog četvrtog ugovora iznosi 3 milijuna i 800 tisuća kuna s PDV-om, a završetak radova iz ovog ugovora planira se do kraja ove godine. Dakle, kako smo rekli, mala općina, velika investicija i investicija koja se financira iz različitih izvora financiranja sa različitim postotkom učešća i moram reći da su financijeri bili uglavnom Hrvatske vode, zatim Ministarstvo regionalnog razvoja kroz program EIB-a, pomaže i županija i općina Brodski Stupnik. To znači da će do kraja godine biti izgrađeno oko 80% kanalizacijskog sustava. Nakon toga preostaje još 20% sustava i pročistač. Ušli smo u program projekta Brod 2, dakle koja je izrada projektne dokumentacije u tijeku. Nadamo se da ćemo 2017. u tijeku 2017. odnosno početkom 2018. godine ukupan projekt kanalizacijskog sustava staviti u funkciju i omogućiti našim građanima da se mogu priključiti na kanalizacijski sustav. Ovo je do sada najveći infrastrukturni projekt Brodskog Stupnika. I bilo bi normalno i logično da se radi prvi, međutim, kako kod nas ide, najveći projekti ostaju zadnji i onda imamo prije svega na terenu velikih problema. Osim što je ovo velik projekt općine, to je ujedno i uvjet Europske unije. Do 2020. godine sve jedinice lokalne samouprave moraju imati izgrađene kanalizacijske sustave. Ovo nam je izuzetno važno da nam tijek ovoga projekta ide ovim intenzitetom iz razloga što smo već izradili projektnu dokumentaciju za oborinsku kanalizaciju, dakle za zacjevljenje kanala, cestovnih kanala. Imamo projektnu dokumentaciju, to očekujemo raspisivanje projekata Europske unije, dakle mjera ruralnog razvoja, mjera 7.4 na koju se možemo javiti, koja se očekuje negdje u 10. mjesecu. Spremno se čeka i taj izvor financiranja, obzirom da se financira u 100%-tnom iznosu od strane Europske unije, a ne može se raditi na onom dijelu gdje nije izgrađena kanalizacija. Brodski Stupnik, kao i većina ruralnih područja, ali i ostalih dijelova Hrvatske, muku muči sa iseljavanjem stanovništva. Bojim se da kanalizacija, kad bude izgrađena, da je neće imati ko koristiti. Zato općina Brodski Stupnik pokušava ići korak dalje i radimo, odnosno ishodili smo projektnu dokumentaciju za takozvani poljoprivredni poduzetnički inovacijski ruralni inkubator, kojim mislimo pomoći našim ljudima, poljoprivrednicima, na način da im stavimo sve resurse, sve kapacitete toga budućeg objekta na raspolaganje. Time bi poljoprivrednicima ulazni input po jedinici površine bio znatno manji i mogli bi biti konkurentniji na tržištu. Samim time osigurali bi dohodak i vlastiti opstanak na ovom području.